Ljubljeni moji, blagoslovam Boga Oca i mir gospodina Isusa Krista. 20. travnja protekle godine objavio sam, ili točnije pročitao sam na svom YouTube kanalu, jedan odličan tekst naše sestre u Kristu, Danijele Blažeke, naslova Doktrina šoka, koji je objavljen 12. travnja 2020. godine u Katoličkom tjedniku. Evo, opet ću vam danas pročitati i donijeti vam još jedan odličan tekst naslova Je li iza svega ovoga Sotona, također objavljenom u Katoličkom tjedniku 24. siječnja ove godine. Stoga, krenimo. Ako sam išta naučila tijekom protekle 2020. onda je to surova činjenica da je vlast vlast i da vlast ima moć nametnuti nam što god ona hoće, manipuliranjem podacima koje nitko ne može provjeriti, nametanjem ozračja straha uz pomoć medija koji su danas svi više manje u rukama samo nekoliko velikih svjetskih korporacija, to jest daleko su od slobode i neovisnosti u koje ljudi još uvijek vjeruju, a u konačnici i čistom, brutalnom sirovom silom uz pomoć represivnog aparata koji je vlasti na raspolaganju i u rukama. Moć masa danas ne postoji. I pitanje je li ikad i postojala. Mi, takozvani mali ljudi, ucijenjeni smo komforom na koji su nas naviknuli proteklih desetljeća. Ucijenjeni smo plaćama koje primamo. Ucijenjeni smo strahom za egzistenciju naše djece i nas samih. Mnogi su, nažalost, i iskvareni u svojoj srži desetljeća tihog uranjanja nas žaba u sve topliju vodu grijeha i zla na koje smo se polako navikavali putem medija i na koje smo polako korak po korak pristajali dok su se uvodili u zakone i u naš život, promijenili su mnoge. Čovjek uronjen u grijeh i još k tome ucijenjen komforom na koji se naviknuo, lak je plijen zlu i neće mu se oprijeti kad dođe tren da se ono otvoreno pokaže, a svi oni ostali, pa iskreno ću reći da je u naravi čovjeka želja da vjeruje kako su ljudi koji ga vode uglavnom ispravni. I to ne iz nekog velikog uvjerenja u njihovu ispravnost, nego iz straha od toga da dođe u situaciju da mora otvoriti oči i suočiti se s činjenicom da je varan i da mu vlasti ne žele dobro, naprotiv. Preteška je to spoznaja i ljudi se jednostavno ne žele s njom suočiti. Zašto ne? Pa zato jer bi onda ipak morali djelovati, morali bi izići iz svoje komforne zone i učiniti nešto, a to jednostavno ne žele, boje se. Lakše je zabiti glavu u pjesak i vjerovati da je sve u redu i da će biti u redu nego pokrenuti se. Mentalitet robova ima svoji draži, sloboda je ta koja straši, koja te ostavlja na vjetrometini, koja te poziva na djelovanje. Nisu današnji mekušni ljudi za nju. Nisu to realno većinom nikad bili, pa ni u najtežim vremenima. Uvijek se radilo o šačici onih koji bi pružili otpor, a šačica danas je uz mogućnosti kakve ima vlast jednostavno nedovoljna. Zato nema pravoga otpora. Zato je bilo moguće nekoć da šačica nacista drži u getu desetke tisuća Židova i da ih šačica stražara sprovede u smrt u plinskim komorama. U trenutku kad su shvatili kamo ih vode, već je bilo prekasno. Sve do tada ljudi su se držali nade da ti koji ih zatvaraju i sprovode ipak nemaju najgore namjere i poslušno su činili što im je rečeno. To isto događa se i danas, samo u puno većim brojevima i posvuda oko nas. A sada cjepivo. Nakon godine dana manipulacije koje smo bili izvrgnuti oko virusa i bolesti za koju je u međuvremenu postalo svima jasno da joj je smrtnost vrlo mala, nakon godine dana tijekom koje smo šutke pali i dopustili mirno da nam vlast oduzme slobodu rada, slobodu kretanja, slobodu druženja, obrazovanja, liječenja, pa čak i slobodu normalna disanja, došlo je, i to mjesecima, najavljivano cjepivo. Misli na druge i cijepi se, poručuju nam neslobodni mediji. Zgodna parola. I potpuno lažna, naravno, kao i sve drugo što su nam plasirali vezano uz ovu izmišljenu pandemiju. Objasnit ću koronaškim terminima.
Ako nam jasno poručuju da će ljudi koji su se cijepili morati nastaviti nositi maske jer i dalje mogu prenijeti virus, onda po čemu cijepljenjem mislimo na druge kad te druge očigledno ne štitimo jer smo i dalje zarazni? Dakle, zarazni smo i dalje, dakle opasni smo za druge i dalje, dakle ne štitimo nikoga. Zašto bismo se onda cijepili? Štitimo eventualno samo sebe. No, koji je smisao štićenja samih sebe od navodne bolesti kojoj je smrtnost vrlo mala i koju većina ljudi preboli, a da nije ni znala da je bolesna? A pritom znamo da je navodno cjepivo protiv nje izmišljeno u roku keks i sasvim sigurno nedovoljno ispitano. Čak, dakle, ako i vjerujemo da je sve okej i da nas vlasti vole, ovo navodno cjepivo jednostavno nije sigurno, a nameću nam ga u jednoj svjetskoj kampanji za koju je danas evidentno da je riječ o prijevari i manipulaciji globalnih razmjera i s tko zna kojim ciljevima, a u čemu naše vlasti itekako sudjeluju protiv naših interesa. Laž do laži. Laž je i sama parola kojom se reklamira cijepljenje, misli na druge. I čak i da ne vidimo što se sve događa oko nas i kakve su nam promjene uveli praktički preko noći, već i to bi trebalo biti dovoljno da shvatimo kako je nešto sasvim drugo u pitanju. Ali ne, ljudi većinom i dalje izabiru vjerovati medijima i vlastima, jer im je to lakše od suočavanja s istinom, a i oni koji im ne vjeruju odabiru ipak ne učiniti ništa. Konformizam, strah, tako je to. Svakomu tko ga već nije pogledao, preporučam da u svakom slučaju pogleda francuski dokumentarni film Hold Up, redatelja Pierre'a Barnierisa. U njemu mnogi istaknuti liječnici, epidemiolozi, virolozi, liječnici opće prakse, odvjetnici i drugi govore o ovoj velikoj manipulaciji koju provodi šačica svjetskih moćnika, a koja nas je sve pretvorila u pokusne kuniće u jednom globalnom eksperimentu. Naravno da su neslobodni mediji odmah učinili sve da te rijetke ljude koji su se usudili ustati i istaknuti iznad gomile maksimalno diskreditiraju, no to je sudbina svih koji ustanu. Svakako pogledajte film. Svi otvarači za oči su tu, ne samo u tom filmu, nego posvuda oko nas, a tko ih odbija otvoriti, tome zaista ne znam kako pomoći. Ono o čemu međutim zaista tek mali broj ljudi otvoreno govori, duhovna je dimenzija ovoga što se zbiva oko nas. I svi koji tvrde da nije u pitanju prijevara i manipulacija na globalnoj razini, kao prvi dokaz za to navode kako je nemoguće da toliki broj ljudi sudjeluje u njoj. Da je nemoguće da su svi potkupljeni i uključeni u nju. Zaista, na ljudskoj razini takvo što bi bilo nemoguće. Čovjeku ili čak i šačici beskrajno bogatih moćnika ovako bi nešto ipak bilo vrlo teško provesti. No, postoji zla sila kojoj je to apsolutno moguće. Postoji Sotona, postoje legije njegovih poslušnika koji itekako mogu utjecati na sve posrnule. Postoje i njegovi ljudski pomagači u ovome svijetu koje on okuplja i usmjerava voljom koja je daleko jača od bilo koje ljudske. Na tom nivou sve ovo itekako je moguće i zbog toga je iskrivenije i lakše za provesti jer je takav utjecaj vidljiv samo onima koji istinski vjeruju u Boga i koji znaju za vječni rat koji gospodar ovoga svijeta vodi protiv njega i svih njegovih stvorenja, a takvih je danas malo. Odbijte se povinovati gospodaru ovoga svijeta i svima koje je postavio na pozicije vlasti, medija i sve ostale istaknute pozicije društva diljem svijeta, pa i crkve, da bi preko njih djelovao na nas. Budimo oprezni i budni. Ovo nije vrijeme za ukopati glavu u pjesak i čekati da prođe. Neće proći. I to ne kažem ja. Govore nam to pokretači ove prevare već mjesecima. Neće proći. Već se govori i o segregaciji onih koji odbiju cijepljenje, to jest cijepljenje. O tome da neće moći putovati, kupovati i prodavati. Govori se o knjižicama i žutim trakama na rukavima. Valjda će nas i na posljednjim grobljima izvan posvećenih ukopavati. Neće proći. A ipak na kraju hoće. Znamo da hoće, davno nam je to obećano. Evo, ljubljeni moji, braćo i sestre, na kraju ovoga članka naše sestre Danijele, želim joj od srca zahvaliti na ovim riječima koje su
stvarno pogodile u srž, koje su ponovo objasnile sve ono što se već događa čitavu ovu godinu, makar ta događanja se pripremaju jedan duži vremenski period. Nešto bi još ovako samo dodao, nešto što sam primijetio. Naime, ovaj tekst je, završetak teksta je na polovini stranice gdje postoji knjiga Jeruzalemske Biblije i jedan tekst u biti kao jedna pjesmica gospodina Adolfa Polegubića koja se zove Božja riječ. Pa evo ja ću kratko samo pročitati. Božja riječ. Ona nije samo moja, niti se samo meni daruje. Ona se dijeli kao kruh, kao voda, kao snaga u usponu i padu. Ona je lahor, ona je oluja, ona je život koji si mi darovao po njoj i u njoj. Izvor je žive vode, zrno gorušice, crveno more. Ona je u kruhu i vinu i križ na Golgoti. U njoj si i Otac i Sin i Duh Sveti, i jučer i danas i sutra, za moje vrijeme, na putu koji me tebi vodi do vječnosti. Evo, nešto na kraju još moram reći, nakon što sam pročitao ove predivne stihove gospodina Adolfa Polegubića. Na kraju teksta naše sestre stoji jedna napomena. I to ovako. Stavovi izraženi u tekstu nisu nužno i stavovi katoličkog tjednika. I to je ona naša tuga, braćo i sestre, da ovaj tekst nije mogao završiti bez jedne ovako užasne rečenice, znači gdje se ograđuje katolički tjednik, a u narednim danima ću pokušati protumačiti što sve ovaj katolički tjednik donosi i kakve članke on objavljuje. I zaista se nekad pitam, evo sad kada sam ovdje pročitao o Božjoj riječi unutar naše katoličke crkve, zaista mi nije jasno na koji način određene strukture čitaju Božju riječ. A znamo dobro da je jedna od prvih stvari i temelja kanona katoličke crkve upravo Biblija. Evo, na kraju, mir vam gospodina našega Isusa Krista u sve vijeke vjekova. Amen.